moram reći da, dakle, pitanje prilagodbe poljoprivrednika na klimatske promjene je jedno od ključnih pitanja uopće prehrambene samodostatnosti koje imamo. Želim ovdje naglasiti, jer je prošlo jako ispod radara, da je zadnje izvješće o stanju okoliša dalo izrazito porazne podatke o kvaliteti tla u Hrvatskoj. I kad govorimo o izrazito niskoj razini humusa, govorimo najgore, što nam se to dogodilo, govorimo zapravo o Slavoniji. Dakle, ono što smo nekad nazivali žitnicom i najplodnijim tlom u Hrvatskoj, postaje tlo sa najnižom količinom humusa. Da bi vraćali kvalitetu tla, potrebno je upravo napraviti ovo što su kolege rekli, uložiti i u infrastrukturu i u poljoprivrednike da mogu saditi one kulture i da mogu se polako micati od monokulturne proizvodnje, ovisne o pesticidima, ka drugačijem načinu proizvodnje koji će im donijeti i više sredstava, gdje će imati zagarantirano tržište i gdje će vraćati zapravo hranjive tvari u tlo, jer koliko god to nekome zvučalo nebitno, bez toga nema nikakve poljoprivrede. Ja? Mi sada imamo kvalitetu tla koja je za 50% ima manje humusa nego što je minimum za kvalitetnu proizvodnju. 50% manje.